U srijedu je sastanak šestorke u Mostaru, kojeg je inicirao Dragan Čović, predsjednik HDZ-a Bosne i Hercegovine. Uoči ovog sastanka domaćin je kazao da će tražiti objašnjenje od Sulejmana Tihića, predsjednika stranke Demokratske akcije, kako je došlo do toga da odbije dogovor iz Banja Luke, misleći vjerovatno na dogovor o budžetu. Stav SDA je poznat i više puta ponavljan. Budžet je rezultat dogovora Dodika i Lagumdžije, a ne šestorke. I globalni fiskalni okvir, kojeg su podržali SDP i SNSD, znači blokadu države 3 godine. U Mostaru će biti govora i o pitanju provedbe presude u slučaju Sedić i Finci. Predsjednici svih 6 vladajućih stranaka potvrdile su dolazak u Mostar 16. maja. Na dnevnom redu će se naći presuda suda u Strasburu. Znači, do tada ćemo morati ili na tom sastanku suglasiti sve oko članova predsjedništva Bosne i Hercegovine oko izbora domova naroda. A druga točka dnevnog reda bit će analiza onoga što smo zadnji put preuzeli kao obavezu Banja Luci. To je budžet i državna i vojna imovina. Zbog ovog drugog pitanja, aktivacija akcijnog plana za članstvo u NATO je upitna. S druge strane, kandidatura zemlje u Evropsku uniju je upitna zbog neprovođenja presude iz Strasbura. SDP najavljuje da bi se u Mostaru ili nekoliko dana poslije moglo riješiti to pitanje. Sedić Finci mislim da je vrlo blizu odluke. Ostite to i po tonu, odnosno intonaciji političkih lidera, da u ovom trenutku postoji mogućnost dolaska do kompromisa. A u Mostar se ide sa nepromijenjenim stavovima. Stranke iz Republike Srpske žele učestvovati u priči koja znači samo promjenu ustava u smislu eliminisanja diskriminacije prilikom izbora člana predsjedništva. Prihvatljivo im je da se umjesto riječi Srbin navede, bira se jedan član iz Republike Srpske. U federaciji nek se dogovore, poručuje Dodik. SDA ne pristaje na zamjenu riječi slovima, te traže da se uz presudu rješava i pitanje položaja Hrvata. Želimo da se kroz provođenje ove presude osigura i legitimitet izbora hrvatskih predstavnika kako u Dom naroda, tako isto i za člana predsjedništva. Ovo nikako ne smije značiti uvođenje 3 izborne jedinice, što je također bila jedna od opcija. Rješenje predlažu i Hrvati. Jedna od opcija koja je bila naša primarna opcija, to je indirektan izbor članova predsjedništva u parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine. Druga opcija je bila ona koja je također iznošena na ovim sastancima, to je direktan izbor članova predsjedništva, ali bez etničkog predznaka. I treća opcija je, da tako kažem, kompromisna opcija, a to je indirektan izbor članova predsjedništva na način 1 u Narodnoj skupštini Republike Srpske, 2 u parlamentu federacije. Odluka iz Strasbura ne traži promjenu neposrednog načina izbora člana iz Republike Srpske i on će ostati onakav kakav je sada, izričit je Dodik.